organizirano glavnog ulaza u gradu Šljivunjanik do glavne pošte, a druga je znači od Lučke kapetanije, zgrade Lučke kapetanije, kako je nazivamo, znači do ulaza na portu od Zvornjanik. Ideja je i da se krene znači u izgradnju ovih dionica istovremeno, sa time da se na neki način u prioritet da plaćaju se ovoj ulici iz razloga što na taj način možemo otvoriti promet u dijelu prema znači ovim centralnim parkirništima u gradu. Ali naravno dinamika će ovisiti o brojnim faktorima kao što znate u arheološkim nalazima i tako dalje. Drugo, mislim da ulazimo u period lijepog vremena, što je izuzetno bitno s obzirom na složenost koja će se na gradilištu dešavati, odnosno tehničke uvjete na gradilištu. Prema tome, dani su dugi, dogovorene su dvije smjene, što je izuzetno važno. Znači, kad se krene sa strojima, neće biti za ustavljanje. S tome treba napomenuti da prvih pola godine se radi znači na zaštiti gradilištu jame, što drugim rečima znači skidanje asfaltnog sloja u dubini od jedno pola metra i onda dolaze znači, strojevi kojim ćemo znači raditi praktično jednu armaturu, jedan zaštitni zid kako bi kasnije se rok mogao otvoriti i krenuti u polaganje kolektora. Kada ako će zapravo značiti početak izgradnje zadnje faze kanalizacijskog sustava grada? Pa je, slažem se s vama da se ovo može na taj način okarakterizirati, budući da je pretpostavka budućeg razvoja grada, budućeg izgleda grada Pule, Pulske rive, sadržaja na Pulskoj rivi u direktnoj ovisnosti sa izgradnjom kanalizacijskog sustava, odnosno sa, reći ću, otvoreno čišćenju Pulskog zaljeva od fekalnih voda. Evo, sad je put otvoren, ugovori su potpisani, kao što je izvođač najavio, tako možemo očekivati kroz 7 do 10 dana početak radova. I onda, molite sve za strpljenje, ja sam svjestan da će biti veliki problem u prometu, jer je riva izuzetno bitna za promet u gradu Puli, ali to je naprosto jedan dug, generacijski dug, ove zajednice prema svome okolišu, kojeg moramo ispuniti,